Moja priča je stara 140 godina, ali se priča tisućljećima. Ovo je priča o ljudima, biljci i strojevima. Duhan je u Europu došao s prvim pušačima, Kolumbovim mornarima. Novi kontinent otkrio je stare civilizacije, koje su vjerovale da izdahnuti dim duhana može misli i molitve ponijeti u nebo, prenijeti poruke, putovati izvan granica poznate stvarnosti. Tako je i bilo. More i mornari donijeli su duhan svojim lukama, a ova naša, rovinjska, privlačila je svojim položajem osvajače, trgovce i putnike iz mnogih krajeva. Za potrebe mornaričkih časnika Austro-Ugarskog carstva, 16. kolovoza 1872. godine, otvorena je tvornica duhana Rovinj. Grad je rastao, vremena obećavala, a krajem 19. stoljeća tvornica je već zapošljavala 762 radnika, od kojih su većina bile žene. Rovinjske tabakine u sjećanju grada zabilježene su kao vrijedne radnice, koje su dio svoje vedrine utisnule u temelje tvornice duhana, ostavljajući zalihu optimizma za teška vremena koja će doći. Prvi rat. Drugi rat. Moja priča nastavlja se nakon pustošenja i razaranja u vrijeme završetaka i novih početaka. Nakon više od 70 godina, rovinjska tvornica duhana prestaje proizvoditi cigare, nekadašnji ručni rad, a u Rovinj dolaze moji stariji kolege, strojevi za izradu cigareta. Stella Rossa je prva poslijeratna cigareta, a s godinama koje dolaze doći će novi proizvodi i novi strojevi. Od sredine 50. godina prošlog stoljeća u tvornicu se ulaže znanje i kreativnost modernog poslovanja, a moji kolege strojevi prate trendove razvoja suvremene tehnologije i industrije. Brže, više, bolje. Početkom 70. godina 20. stoljeća u tvornici duhana Rovinj dogodilo se ono što jedan stroj već može nazvati svojom biografijom. Proizvodnja je potpuno automatizirana. Uzbudljive 80. godine donose novitete koji će se trajanjem potvrditi kao istinska kvaliteta. Počinje proizvodnja cigarete Ronhill, prepoznatljive marke rovinjske tvornice, ali i domaćeg gospodarstva uopće. Već preko 30 godina Ronhill se izdvaja svojim izvanrednim mješavinama aroma najkvalitetnijeg duhana, raznolikim varijacijama okusa, te dizajnom koji prati i stvara trendove. Moderni potrošači svoj užitak mogu odabrati iz širokog spektra proizvoda, od kojih je svaki pomno osmišljen. Mediteranom nadahnuti Ronhill, strastven i dinamičan Walter Wolf, intenzivnog punog okusa. Tu je jedinstveni Avantgarde, proizvod u kojem inovativna tehnologija susreće rijetke vrste rukom branih listova duhana. Zatim Filter 160, Benston, MC, York. Proizvodi koji će od naizgled prolaznih trenutaka stvoriti vrijeme opuštanja i zadovoljstva. Uspješni brendovi temelj su nove, moderne tvornice duhana. Tehnologija proizvodnje usavršena je uz pomoć kompjutera, robota i mikroprocesora, ali vedar duh vrijednih rovinjskih tabakina i dalje brižno bdije nad sve uspješnijom tvornicom. 10 brendova, 57 proizvoda, 15 proizvodnih linija. Ove su brojke miljama i stoljećima udaljene od onih prvih mornara iz Novog svijeta, ali svjedoče o desetljećima nastojanja da se u jedan užitak donese kvaliteta i inovativnost. 140 godina tradicije, iskustva i pažnje, tako je utkano u najsjajniju zvijezdu TDR-a. Ronhill, koji povodom ove obljetnice dobiva svečano, prestižno ruho. Na tragu uspješnice iz prošlosti izranja Ronhill Prestige, ekskluzivno limitirano izdanje najpopularnijih Ronhill proizvoda. To je moja priča. Sutra će je možda pričati neki novi strojevi, ali stvarat će je i dalje ljudi u vječnoj potrazi za zadovoljstvom, znanjem i slobodom življenja.